dalje. Pa dobro, gledajte, prvo, naša parlamentarna većina je stabilna, funkcionira odlično. Imali smo dvije vlade prvi tjedan. Ministar domovinskog pokreta zadužen za gospodarstvo, gospodin Šušnjar, jučer je bio u Briselu. Na svojoj premijeri sastanka ministara za gospodarstvo, tamo je zastupao Hrvatsku, mislim da se odmah ukopčao bez ikakvih problema. Ministar poljoprivrede Dabro će idućeg tjedna biti na sastanku ministara za poljoprivredu, bit će Grlić na sastanku vanjskih, Anušić obrane, Grlić na ministru ministara trgovine. Dakle, vlada funkcionira normalno, predložili smo i prve zakone. Sabor sad ima pauzu, koliko ja razumijem, ovdje je došlo do određene odgode glasanja o imenovanju ne samo ovog odbora nego i nekih drugih. Neki dan je recimo zbog oporbenih nesuglasica bilo glasanje o predsjedniku i potpredsjednicima Sabora, pa oporbeni nisu izabrani. Nisam primijetio da je bilo nekog posebnog interesa. To su stvari koje će se dogovarati u danima ispred nas.